I pozdrav drugari, dobrodošli u novi video. U današnjem videu snimamo kako ubacujemo LED CAN bus silice u moj auto. Da vam podesim da bolje vidite. Evo tako. Odbavimo taj čep. I sad unutra ima čukica koja drži ovo. I evo je stara halogena silica. Ubacujemo ovu. I sad treba da pogodimo rupu u kojoj stoji. Ajde, testiramo da ima kako svetli. Ne radi, ne znam. Čekaj da probamo. Možda smo i kontru krenuli. Ne vidimo. Evo je, sad radi. Namestili, vratimo ovaj poklopac na svoje mjesto, što malo teže ide, i to je to. Sad prelazimo na drugu stranu, isti postupak, skinemo poklopac, vadimo sijalicu i ubacujemo novu. Sad isto da pogodimo rupu. Ali me biva da gađam. Mogu i pogodim 10 minuta. Evo ga. Stavimo poklopac. Spustimo. I aj sad da vidimo kako radi. Poziciju. Spustimo svetlo, se bolje vidi. I evo gledaj kako je ispalo. Sad je mnogo bolje nego sa halogenim silicama. Sad prelazimo na zadnji deo, da zamenimo kod tablice. Halogena. Ovo sam stavio neke plave. Sad ubacujemo LED. Neću ih još zatvarati da vidimo da ih nisam predao na ovim pozicijama. Da testiramo. Ipak sam jedno okrenuo. Znači treba ide ovako. Sad ubacimo ovdje. загоре. И убацим горе, чекамо загоре. Трактор, sada i na drugu. To je to. Znate kako izgleda, po noći je ovaj. Sad još osipamo zimsku tečnu za staklo. Uzeli smo neku 13 jabuču, tako da to značimo. Uzimamo ovaj levak. I sad, ako je ne prosipam, bit će dobro. Pa, ajde da probamo. Da će i cera da stane, čovječe. Ekstra. Ovo, pena. Nismo nigdje prosipali. I to je to. Da vidimo kako izgleda na kraju. A ovo je od napred. Da vidimo na tablici kako stoji. I ovo je od nazad. Meni se baš sviđa. Evo dokaz da nema nijedna greška na tabli, da su CAN bus. Sad idemo da otvorimo vrata. Kao što vidite, nijedna greška nema na tabli. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Pozdrav!